Veliki petak je dan kada obilježavamo Isusovu tešku muku i smrt. Puno ribe za svačiji takuin. Tako je danas bilo na Splitskoj peškari. Lipo vrime, dobre turističke brojke, turistički djelatnici u niskom startu. Poštovani gledatelji, lijep pozdrav, gledate Vijesti televizije Jadran. Veliki petak dan je u velikom tjednu koji slavi spomen Isusove teške i nasilne osude, muke i same smrti, kako je opisano u kanonskim evanđeljima. To je peti dan velikog tjedna kojemu prethodi veliki četvrtak, a za njim slijedi velika subota. Ovo je jedini dan kada se zabranjuje slaviti sveta misna otajstva. Naime, sveta je misa nekrvna žrtva Isusa Krista. A na taj je dan sam Isus Krist bio žrtvovan na žrtveniku križa i prinio Ocu sama sebe kao krvnu žrtvu. Stoga Katolička crkva taj dan ne slavi misnu žrtvu. Krećemo s vijestima dana. Šušur od ranog jutra je na peškariji. Splitskoj kao i svima ostalima, naravno. Veliki petak je dan kad se na peškarijama nema di ni proć. Ranim jutarnjim satima krenula je potraga za ručak, a naša kolegica Sara provjerila je kako je to jutros izgledalo, što je bilo u ponudi i jesu li se cijene podigle na današnji dan. Evo, veliki petak, ljudi su došli na peškariju kupiti. Što su najviše kupili ovo jutro? A ono što su imali na izboru, nije Bog zna kakav izbor bio, ali bio je, moglo se naći mola, hobotnice, raže, škampa, kozica, toga je bilo dosta. Je li bila velika gužva, jesu li došli u velikom broju? Ne velika gužva, iznenađujuće da nije bilo gužva. Nije se stvorilo na banku da bude troje ljudi. Ono jedno po jedno bude, ali nije to to baš. A kolike su cijene pobliže, jesu li iste kao... Kakve su, evo možete u mene pogledati, kakve su prije Božića, takve su sad, takve i svaki dan, i to je tako. Svoj ručak najviše je mol pošao i veliki škampi. Bilo je svega. Je se brzo rasprodalo? Pa vidite, sami 10 uri nema ništa. Je li bila gužva jutros na peškari? Ogromno, to u najboljim danima. Pa bilo je dobro ljudi s obzirom na da je veliki petak i tako, ali malo je lošija ponuda bila ribe. A sve se rasprodalo koliko vidimo? Prodalo se sve. Par dana za njih je bila bura, to je zato imalo malo manje ribe i zato je ovako već rano i gotovo. A što su ljudi najviše kupovali za današnji ručak? Pa najviše vam je išlo ovako lignja, sipa, hobotnica, kozice, moli, sve ono, ajmo reći šta je tu. Možete mi još samo reći, jesu li cijene ostale iste ili ste ih podizali za veliki petak? Cijene su jesu malo, možda malo išle gore, sigurno za par eura. Ova dva dana nije bilo puno ribe, svi je kupova ribu i riba je otišla. Je li bila velika gužva jutro s obzirom na to da je velika? Jako je velika gužva bila i svi je kupova ribu bez obzira na cijenu. Bile su nam normalne cijene kao i svaki drugi dan kod nas. Da danas sprema za ručak, što ste kupili? Odnosno što će žena spremati, ja bih rekao. A danas će biti skromno. Malo, evo, malo srdele, aljo oljo ćemo pripremiti, dobro, to svi volimo u kući. A sutra i prikutra će biti ono, u ponedjeljak mi je rođendan, tako da će biti panika ova tri dana. Sreta rođendan. Hvala. Bakalar. Znači, u 8 sati je već bilo skoro gotovo. Od 6 do 8 sati se nešto prodavalo, od 8 do 10 smo otprilike ostatka, a evo sad je finale. Pa veliki petak je takvi dan u godini da jednostavno nema uopće, nema zbora da se neće prodati sve. Znači šta god dođe ode na peškariju, nevezano kakvi, to je po mome mišljenju drugi najveći dan u godini što se tiče prodaja ribe. Ko na petak, zavisi kako šta, ima neke jako pristupačne ribe kao što su duboki škampi, to su duboki škarponi, to je mala riba jako lijepa, a za gospodu ima za... A što je najbitnije je da sedele nisu poskupile, razumijete, da su ostale na 4 eura, to je za puk najbitnije. Poštovani gledatelji, ovo je bio samo dijelić atmosfere velikog petka na peškariji. Naš današnji gost u studiju govori o blagdanu Uskrsa kao i obredima za veliki petak. Poštovani gledatelji, Donante Matešan, župnik iz Ninčevića, sa mnom je u društvu u vijestima
jako mi je drago da ste došli, pa stoga dobro došli. Hvala lijepa i meni je drago što ste me pozvali. Eto, kad i ne bi pozvao mog donantu, vi ste nam dragi gost, ali uvijek mi dajete i dobre informacije. Ovako ste mi ko informativna agencija, pa ćemo sad vidjeti što se to događa u vas u Župi ovih dana, četvrtak, petak, kako izgleda atmosfera i koji su to programi koje imate, a koji su ipak malo različitiji nego prijašnjih godina. Svečano će prvopričasnici sa jednim roditeljem, jedna je mala crkva, pa ne možemo toliko u procesiju razviti, ući u crkvu koju na poseban način večeras želim naglasiti da je dvorana posljednje večere. I baš me zanima kako će to sve skupa svečano biti. Imam 53 prvopričasnika, 53 još roditelja. U to spadaju i 12 apostola, 13 je koji nosi križ. Zanimljivo je da su svi dobro to prihvatili. Pitali su me kako će biti obučeni, pa ja kažem, pa ljudi moji, odijelo, kao da idete na vjenčanje. Tako s te strane. Na Veliki petak iza svih obreda imamo procesiju sa presvetim oltarskim sakramentom, kud idemo uobičajeno, jedno 25 minuta do pola sata traje procesija. U petak na večer krizmanici svaki uzme svoju baklju, ima njih isto 52. I onda u procesiji prate presveti sakramena sa bakljama, to je noć, to je nešto veličanstveno. A svaki čovjek uzeo sam isto svijeće, imat će u svojim rukama svijeću, ako nema svoju, moći će uzeti u crkvi, tako da osjeti se ta procesija sa svijećama. Pozvao sam jednog svećenika, patra Ivu Plenkovića, koji mi je dva puta držao misije, koji će me na Veliki petak propovijedati i pomoći u ovim obredima. Iza toga kad se vratimo pred crkvu i ispjevamo ispovjedite se Bogu Bogova. Da to ne budu oni samo promatrači, ja zahtijevam kad oni imaju odgovor da dižu svijeće. I onda ispustaju. Znači imamo i koreografiju što se kaže. I to ima jako onako ugodan osjećaj, a ujedno i oni ne mogu biti samo nijemi promatrači, nego moraju sad zamišljati kad to trebaju dižiti svijeću, da ne bi neko rekao ti si zakasnio. Na Veliku subotu imamo obred u 8 sati na večer, počinjamo sa službom svjetla i na kraju svega toga skupa imamo blagoslov uskrsne jela i već se sve unaprijed znamo ko čita čitanja večeras. Večeras čitaju apostoli, sinoć sam to odlučio, ko će, odmah su prihvatili. Na Veliki petak isto, na Bijelu subotu već znamo ko šta čita, ko šta nosi. Apoštoli će sutra držati križ dok se bude ljubio križ. Da li će neko poljubiti, da li će se neko pokloniti, ja to ostavljam na slobodu. Ne bi želio nikada nešto naređivati što nije propisano ono strogo, nego ostaviti na slobodu ljudima. I ja molim Boga da doista to prođe veličanstveno, dostojanstveno. Malo su duži obredi, ali moji vjernici kažu, ja i vodim kroz te obrede. Govorim što ćemo sada, pa zašto je to tako, pa budu dosta mirni, pažljivi i doista je ugodno. Ja svake godine se osjećam tako slatko sedim umorom, ali toliko zadovoljstva. Evo ga, kako na brzo vrijeme ide, dali ste na jedan presjek događanja ovih dana. Što biste ove godine i što ćete, ja pretpostavljam da ćete imati jednu duboku misao, iskrenu, kao što to uvijek radite, prema svojim vjernicima, ali što biste ove godine, evo, našim gledateljima poručili ovoga Uskrsa? Što nam je najpotrebnije? Koja je vaša poruka? Moja poruka, evo sad mi pada na pamet, da mi kada svećenik pere noge apostolima, pjevamo gdje je ljubav, prijateljstvo, onda je i Bog. Oživimo u sebi ljubav. Pustimo Krista da uđe u naš život. Nemojmo se preveć zamarati kakva će biti dekoracija stola, nego kakva će biti dekoracija naše duše. Jer vidim sad reklame gdje govore gdje se može obojati jaja, gdje se može kupiti ovo, koliko će biti košarica, koliko košta. Pustimo košarice.
Svi oni koji se sa mnom druže i ja s kojima se družim, znaju da nisam gurban. I nemam ništa gore nego kad kažemo, a šta sam se danas najeo, to ja nikad u životu nisam rekao. Na tome, prvo dopustimo ovo da bude ugodno u našoj crkvi, da bismo tu zadovoljstvo i ugodu Uskrsnoga Krista donijeli i za naš obiteljski stol. I onda što bilo da bilo za stolom, bit će jako simpatično i drago i skladno. I to želim svim svojim vjernicima i svim ljudima dobre volje. Ja vam želim sretan Uskrs i naravno da svi ga provedemo na način na koji ste rekli, da prije svega idemo za tom dekoracijom duše. Ja isto tako vama i želim sretan Uskrs mojim, prvo moram reći mojim župljanima. Moram spomenuti svoje bivše župljane koji me prate, vidim, prate me. S njima sam isto vezan, emotivno sam isto vezan, jer u ljudskom srcu ima toliko prostora da je nemoguće, ne može. A onda i svim onima koji nas budu gledali, evo, želim doista da se nahranimo na gozbi Božje ljubavi. Hvala vam još jedan put. Poštovani gledatelji, nastavljamo dalje s vijestima. Pred sam nadolazeći kršćanski blagdan Uskrs, gužvama nema kraja ni na vidiku. Kako u prometu, tako i u portu. Voditeljica agencije Jadrolinije kazala nam je o kojim brojevima putnika je riječ, te ima li ih više nego prošle godine. Osvrnula se i na očekivanje ove sezone s obzirom da je turista u gradu poprilično veliki broj. Pred sam nadolazeći veliki kršćanski blagdan Uskrs, gužve su poprilično velike kako po gradu, tako i u ovome portu. Koliko putnika očekujete? Pa evo, što se tiče produženog uskršnjeg vikenda, očekujemo negdje preko 30.000 putnika, preko 6.000 vozila da će nam proći kroz našu luku. Evo, već nam je jučer bila i gužva prema Starigradu, znači prema Supetru. Što se tiče naših linija, mi smo već od 1.4. već sa sezonskim plovidbenim redom krenuli prema otoku Braču, tako da nam linija Split-Supetar ima već 12 linija i to će biti do 29.6. od 30.6. nam već starta sa 14 linija, tako da evo od 1.4. nikad ranije. U usporedbi na prošlogodišnju godinu, imali ih ove godine više? Pa nešto bolja je sad trenutno situacija u odnosu na prošlu godinu. Tu smo negdje više manje malo izjednačeni, ali vidjet ćemo kako će se sve odvijati do kraja produženog vikenda. Za sada smo jako zadovoljni. Što se tiče popunjenosti linija, jako dobro. Sa najjačim smo kapacitetima i pripremljeni, tako da evo, zaista veselimo se ovom šešuru i početku sezone. Evo, sama predsezona je na vratima, vidimo da je stranaca, odnosno turista, poprilično velik broj. Što očekujete? Pa očekujemo apsolutno, što se kaže, ono što i svake godine, naše strane putnike iz svih krajeva svijeta u što većem broju. Tu smo da ih sve lijepo prebacimo i zahvalimo i lijepo ih dočekamo što su odabrali našu destinaciju, a mogli su ići bilo gdje u svijetu. Tako da evo, zaista veselimo se gužvama, veselimo se punim trajektima i evo, nastavljamo koji svako ljeto, očekujemo tako i ovo. Hvala vam puno. Hvala vama. Dobre najave za produženi vikend. Furešti dolaze u našu županu iz cijeloga svijeta. Na ruku idu i najave lijepog vremena. Detalje o ovoj temi donosi naš kolega Božidar Lončar. Uskrs je pred vratima, a to znači i početak predsezone, naravno ovdje u Hrvatskoj, pogotovo u Splitu, u jednom od najvećih turističkih destinacija. Najavljuje se rekordna sezona, o tome zapravo kako teku pripreme i kakav nas prvi uskršnji vikend očekuje, reče nam moja današnja gošća, to je dakle Ivana Vladović, direktorica turističke zajednice Splitsko-dalmatinske županije. Evo, gospođo Vladović, kako teku rezervacije u usporedbi sa Uskrsom prošle godine, ali naravno i s onom rekordnom 2019. Sve izgleda sjajno, najave su fantastične, trenutno je preko 100 hotela u Splitsko-dalmatinskoj županiji otvoreno, gosti su došli ranije nego ikada, vidite i sami po cijeloj Dalmaciji gosti u ima, trajekti su već puni, dužobalno je, evo, trči se, kupa se, šeta se, neki se pokriju dekom, a neki hodaju u kratkim hlačama i japankama. Tako da sve najave, svi sajmovi i sve akcije koje smo poduzeli najavljuju jednu krasnu sezonu, a prije svega se nadamo da će biti mirna, puna doživljaja i lijepih slika iz Dalmacije.
Recite mi, odakle nam najviše stižu, u kojem je tipu zapravo gosti u riječ? Pred sezonu uglavnom krase gosti koji vole outdoor aktivnosti, koji vole kulturu i gastronomiju, tako uz domaće goste tu su najviše naši standardni gosti koji nas najviše vole, Njemci, Austrijanci, Slovenci, dosta i Francuza. I eto, vraća nam se Skandinavija, ali i prekooceanske, pravo smo otkriće za Ameriku. Recite mi, s druge strane, kakve su cijene, što kažu gosti, troše li više, postoji li taj utjecaj inflacije? Pa sad o cijenama, cijene su, cijeli svijet je poskupio, tako, nažalost nije ni nas mimo išlo poskupljenje, ali ono što predsezona nudi, to znate i sami, to su povoljnije cijene, to je bolja, odnosno, više se možemo posvetiti gostu, tako da to je sad pravo vrijeme za biti i boraviti u Dalmaciji. Evo, prema ovim najavama, evo, došlo je konačno lijepo vrijeme, malo se bilo strah kako su se spustile temperature, da će to i utjecati potencijalno na dolazak samih gostiju. Možemo li očekivati obaranje rekorda? Pa, ja prije svega želim da imamo jednu rekordno uspješnu, veselu godinu punu dobrih dojmova. Brojevi su tu, naravno, koji su bitni, ali sigurnost prije svega. Evo i za kraj, ako možemo reći da se po Uskrsu sezona poznaje, što dakle, evo, što možemo očekivati, kakve su najave i nakon Uskrsa, očekuje li se prvi val, prvi dolasci, o kojem je zapravo tipu turizma riječ, je li riječ o privatnim iznajmljivačima, što ovdje ljudi, dakle, na području Splitsko-dalmatinske županije traže, žele, imamo li nekakve nove rekordere, neke nove destinacije? Pa eto, otkrivena je Zagora, otkrivena je unutrašnjost otoka, puno se uložilo u outdoor aktivnosti i kulturni turizam, isto kao i u gastronomiju, i to su oni gosti koji mi naravno želimo, ali dobro došli su svi dobre volje. Dalmacija je šušur, Dalmacija je pisma, Dalmacija je dobra spiza i plaža, tako da, eto, dobro došli. Izložba Dugiš otok u Rijeci vremena otvorena je u Sveučilišnoj galeriji zajedničkim radom, to je suradnjom profesora i studenata Arheološkog muzeja i Umjetničke akademije u Splitu. Na njoj je radilo više autora, a tema je bila predstavljanje predpovijesnog naselja Dugiša s Dugog otoka. Život u Hrvatskoj datira još iz prapovijesnog doba. Jedno od najstarijih nalazišta je ono u mjestu Dugiš na Dugom otoku, gdje su pronađeni ostaci do sada jedinog istraživanog sojeničkog naselja u Hrvatskoj. Prva istraživanja napravljena su prije više od 50 godina, a sada su, zahvaljujući suradnji Arheološkog muzeja i Umjetničke akademije u Splitu, ponovno nastavljene. Kolega Kišmiš rekao stavno, ponijeću ti dvije tone keramike, zaista nisam vjerovala da je riječ o toliko količini građa. Kroz nekako profesionalno iskustvo konzervatora i restauratora imala sam priliku vidjeti mnogo arheološkog materijala koji su posljedica nekakvih arheoloških istraživanja. I zaista ovoliko impresivnu količinu građe nisam imala priliku vidjeti. Uška, vi vidite većina za ovih koji je jedan najreprezentativniji dio toga materijala, dakle najviše kao što možete vidjeti keramike, pa zatim metala, pa poštanih, obrađenih predmeta, neobrađenih. Originalni ovi kolci koji vidite ovdje, dakle radi se originalnim kolcima iz srednje brončanog doba koji potječu iz tog sojeničkog naselja. Sama izložba donosi presjek jednog duljeg vremenskog razdoblja od prapovijesti do antike. Pronađen je ogroman broj materijala koji su analizirali studenti u prethodnih nekoliko godina. Ta žica umjetnosti, restauracije, davanje života stvarima koje bi šupnili nogom jako puno znači. Drago mi je da su i ove reprodukcije nekako tako vjerno zapravo napravila. Nije čudo, to je, koliko ja znam, unuk od našeg proslavljenog slikara, možda po najbolje, ako ne i najboljeg slikara do sada, je Manuela Vidovića. Onda nije čudo što se zapravo sve ovo zbilo u Splitu. Na temelju rezultata istraživanja može se otkriti mnogo pojedinosti detalja o životu u to doba. Sama izložba je otvorena do kraja mjeseca travnja. Javnom akcijom šetnje i čišćenja postaja Križnog puta u Sinju je obilježen Svjetski dan zdravlja. Udruga za civilno društvo i kvalitetu življenja Srma i Sinja u okviru javne kampanje za prava mladih je organizirala edukativnu šetnju s čišćenjem za promicanje zdravih stilova života mladih ljudi.
edukativnom šetnjom koja je krenula od Muzeja Cetinske krajine duž staze križnog puta do Starog grada, obilježen je Svjetski dan zdravlja 7. travnja. Među šetačima su bili i učenice drugog razreda Srednje strukovne škole Bana Josipa Jelačića u Sinju, smjer medicinski tehničar, s profesoricom Helenom Balajić, koji su ovu priliku iskoristili i za čišćenje okoliša. Edukativnu šetnju Udruga Srma organizirala je u sklopu projekta S mladima za budućnost 2, čiji je cilj poboljšanje kvalitete života mladih, integriranje mladih u život lokalne zajednice kroz informiranje, volontiranje, predstavljanje mladih volontera, edukaciju za samozapošljavanje, obrazovanje i osposobljavanje, za izradu lokalnih programa za mlade, pripremu lokalnih mini projekata za mlade, anketiranje, te kroz javnu kampanju za prava mladih. Projekt S mladima za budućnost provodi se uz financijsku potporu Središnjeg državnog ureda za demografiju i mlade, a partneri su svi lokalni dionici Cetinske krajine, gradovi Trilj, Sinj i Vrlika, te općine Otok, Hrvace i Dicm. Poštovani gledatelji, ovom prilikom ćemo najaviti nekoliko zanimljivih emisija iz našeg programa ovoga vikenda. Prije svega, izravni prijenos svečane svete mise iz Splitske katedrale Svetoga Dujma u subotu s početkom u 21:30. U nedjelju na sam blagdan Uskrsa ne propustite pogledati jedinstveni dramski prikaz, odnosno uprizorenje muke gospodina našeg Isusa Krista iz Imotskog, koje je na rasporedu u 16:15 i u 22 sata. Na samu kraju vijesti želimo vam sretan i blagoslovljen Uskrs. Vidimo se u ponedjeljak. Do tada, lijep pozdrav i do gledanja. Danas je prevladavalo na Jadranu te u zapadnim i sjeverozapadnim krajevima pretežno ili djelomice sunčano uz postupan porast na oblake. Tijekom dana izmjerene su najviše dnevne temperature. Split 15, Kaštela 15, Makarska 15, Metković 16, Imotski 14, Omiš 15, Hvar 14, Supetar 14, Vis 16, Trogir 15, Sinj 14, Vrgorac 13, Zagreb 15. Prognoza za sutra. Najviše sunčanog vremena biti će u Dalmaciji. Vjetar većinom slab sjeveroistočni i sjeverozapadni. Prognoza za sljedeća tri dana. Na Jadranu ujutro uz obalu slaba do umjerena bura. Danju jugoistočni vjetar, a krajem dana na sjevernom dijelu ponovno bura, umjereno do jaka. Očekivane temperature zraka u subotu jutarnja 9, dnevna 16. U nedjelju jutarnja 9, dnevna 16, dok će u ponedjeljak jutarnja biti 9, a dnevna 16 Celzijevih stupnjeva. Prognoza za sljedećih 7 dana. Promjenjivo oblačno sunčana razdoblja. Vjetar većinom slab, u ponedjeljak do umjeren sjeveroistočni. Na Jadranu će puhati umjerena u nedjelju i ponedjeljak podno velebita i jaka na udare i olujna bura. Veliki petak u Splitu obilježen je sportom, utakmicom žutih na Gripama i bijelih na Poljudu protiv Istre u 28. kolu prve Hrvatske nogometne lige. Hajduk dočekuje Istru s nizom od 3 uzastopne pobjede, kojom je smanjio za ostatak za Dinamom za 7 bodova. Te mu je ovo sada idealna prilika za pokušati stisnuti Dinamo, koji je nakon ispadanja iz kupa od Šibenika promijenio trenera. Iako se euforija u Splitu ponovno stvara, valja se prisjetiti kako je upravo Istra zadala bijelima hladan tuš pobjedom od 3:0 u siječnju, kada je Hajduk slovio za glavno izazivača zagrebačkim plavim. Trener Ivan Leko na preskonferenciji najavio je povratak Emira Sahitija i Lukasa Grgića u sastav, što će zasigurno razveseliti navijače. Utakmica počinje u 18:10.